Najljepši mački imaju karakterističan izgled koji oduševljava ljubitelje mačaka i životinja diljem svijeta. Ako želite novu mačku ili samo uživati u ljepoti mačaka, tada ste na pravom mjestu. Zašto? Lista top 10 najljepših mačaka na svijetu će vas naprosto oduševiti. Prije nego krenemo s listom, ako ste novi posjetitelji na kanalu, pozivam vas da se pretplatite i tako podržite kanal. Pogledajmo sada listu top 10 najljepših mačaka na svijetu. Na 10. mjestu liste nalazi se pasmina egzota mačka ili kratkodlaka perzijska mačka. Egzota mačka ili kratkodlaka perzijska mačka ima identični izgled tijela i glave kao i perzijska mačka, jedino, kao što vrlo vjerojatno pretpostavljate, ima kratku dlaku. Nastala je križanjem s drugim vrstama. Prednost u odnosu na perzijske mačke je u tome što zahtjeva manje brige za dlakom. Kratkodlake perzijske mačke su znatiželjne, zaigrane, odane i nježne. Kako bi dlaka mačka ostala lijepa, potrebno je češljati 2 puta tjedno. Na 9. mjestu liste nalazi se pasmina britanska mačka. Britanska mačka je jedna od najstarijih pasmina na svijetu. Smatra se da su ih u Englesku dobili Rimljani s Egipta, te da su se one tijekom vremena križale s domaćim divljim mačkama. Jako su mirne i naravno lijepe. Uz to što su odlični kućni ljubimci, one se često koriste i za snimanje filmova, serija i crtića, pa se tako nalazi u popularnom filmu Alisa u zemlji čudesa. Britanske mačke su dostojanstvene, inteligentne i mirne. Iako imaju kratku dlaku, zahtijevaju minimalno jedno češljenje tjedno kako bi im dlaka ostala lijepa. Na 8. mjestu liste nalazi se pasmina sibirska mačka. Sibirska mačka je simpatični, nježni, ali opet prekrasni kućni ljubimac. Zašto? Potječu iz Rusije gdje im je zbog hladnije klime bila potrebna lijepa i velika trosvjedna dlaka kako bi se zaštitila od hladnoće. Sibirske mačke su prijateljske, energične, društvene, odlazne i nježne. Dakle, imaju jako dobru osobnost i vole društvo mačaka, pasa i djece. Zahtijevaju li puno brige s dlakom? Iako ste možda pomislili da zbog ogromne dlake zahtijevaju puno češljenja, to nije tako. One se ne linjaju jako i zahtijevaju 2 češljenja tjedno. Na 7. mjestu liste nalazi se birmanska mačka. Birmanska mačka je dugodlaka mačka poznata po bijelim stopalima i plavim očima. Odlično se adaptiraju na obiteljski život jer obožavaju pažnju. One nisu toliko aktivne, ali bit će u svoje vlasnike. Birmanske mačke su miroljubive, prijateljske, privržene i ljubazne. Iako ove mačke imaju veliku dlaku, lagano ju je održavati i zahtijeva 2 češljenja tjedno. Na 6. mjestu liste nalazi se pasmina Toiger. Toiger je jedna od novijih pasmina mačaka. Nastala je križanjem bengalske mačke i domaćih mačaka. Radi se o mačkama koje imaju izgled tigrova, ali su znatno manje od njih. Samo ime Toiger sastoji se od riječi toj, odnosno igračka, i tiger, odnosno tigar. Toiger mačke su inteligentne, prijateljske, poslušne, vokalne, zaigrane i nježne. Kako bi ove mačke imale lijepu tigrastu dlaku, zahtijevaju jedno češljenje tjedno. Na 5. mjestu liste nalazi se pasmina škotska mačka. Škotska mačka je poznata po spuštenim ušima. Zašto su joj uši spuštene? Prirodna mutacija gena utječe na hrskavicu po cijelom tijelu. Kao rezultat toga, uši su joj savijene prema prednjem dijelu glave, što podsjeća na izgled glave poput sove. Škotske mačke su inteligentne, prilagodljive, prijateljske i odane. Izuzetno se snažno vežu za ljude i to ih čini posebno omiljenim obiteljskim kućnim ljubimcima. Što se tiče održavanja dlake, potrebno ih je češljati jednom tjedno do 2 puta tjedno, ovisno o tome da li se radi o kratkodlakoj ili dugodlakoj mački. Na 4. mjestu liste nalazi se pasmina Ragdoll mačka. Ragdoll je velika mačka s posebnim plavim očima. Ova prekrasna mačka poznata je i po tome što čeka vlasnika na vratima poput psa čuvara. One su izuzetno velike. Njihovu veličinu i ljepotu također prate i izuzetno dobre karakteristike koje ih svrstavaju u izuzetno poželjne mačke za kućne ljubimce. Koje karakteristike? Ragdoll mačke su prijateljske, druželjubive, inteligentne, smirene i nježne. Ako želite da mačka ove pasmine ima lijepu dlaku, potrebno je češljati 2 puta tjedno. U nastavku videa ćete vidjeti top 3 najljepše mačke na svijetu, pa krenimo! Na 3. mjestu liste najljepših mačaka na svijetu nalazi se pasmina Maine Coon. Maine Coon je izuzetno lijepa mačka, poznata po svojoj veličini i spada među najveće kućne mačke na svijetu. Također, radi se o jednoj od najpopularnijih pasmina mačaka na svijetu. Zašto? Maine Coon mačke imaju nadimak nježni divovi. Dakle, kao što vrlo vjerojatno pretpostavljate, lijep izgled prate i dobre karakteristike.
Maine Coon mačke su inteligentne, prijateljske, znatiželjne, zaigrane, nježne i odane. Ove mačke ne zahtijevaju pažnju vlasnika, već samo žele slijediti svog vlasnika. Kako bi vaša mačka uvijek imala prekrasnu dlaku, potrebno je redovito češljati. Minimalno je 2 puta tjedno, ali po mogućnosti dobro je počešljati ju svaki dan. Na drugom mjestu liste najljepših mačaka na svijetu nalazi se pasmina Siamska mačka. Siamska mačka je mačka srednje veličine koja je poznata po svojem karakterističnom izgledu s tamnim dijelovima na ušima, licu, repu, nogama i stopalima te plavim očima. Podrijetlo im je s Tajlanda. Ove prekrasne mace imaju mišćavo tijelo, trokutastu glavu i izdužene uši. Iako imaju manju dlaku, radi se svakako o lijepim i dobrim mačkama. Siamske mačke su prijateljske prema svima, zaigrane, inteligentne, vokalne i agilne. One obožavaju pažnju ljudi i nerijetko mogu patiti od separacijske anksioznosti i depresije ako ostaju u kući same dugo vremena. Siamske mačke se linjaju jako malo, imaju manju dlaku, ali zahtijevaju jedno češljenje tjedno. Slijedi najljepša mačka na svijetu, spremni! Najljepša mačka na svijetu je Perzijska mačka. Ljudi diljem svijeta naprosto obožavaju ove prekrasne mačke. Zašto? Prekrasna duga dlaka, okruglo slatko lice i elegancija su odlike ovih mačaka. Također nisu pretjerano aktivne i gotovo nikada neće trčati uokolo po kući. Perzijske mačke su prilagodljive, smirene i tihe. One vole mirnu okolinu bez preglasnih zvukova te ne vole kada ih se konstantno povlači za dlaku i rep. Tako radi se o mačkama koje će mirno uljepšavati vašu okolinu. Prekrasnu dugu dlaku potrebno je češljati svaki dan kako bi ona ostala lijepa. Dakle, postoje razne vrste mačaka i svaka je posebna na svoj način. Ipak najljepše mačke su vlasnici diljem svijeta izdvojili kao najljepše. Ako tražite novu mačku za kućnog ljubimca, tada ste zasigurno dobili novog favorita, zar ne? Ako ne tražite novog ljubimca, tada se nadam da ste uživali u listi najljepših mačaka na svijetu. Ako znaš da još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentare ispod videa. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 stvari koje mačke obožavaju, mrze i još mnogo više. Ako ti je video bio koristan i dobar, klikni like i pretplati se kako ne bi propustio nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!